U razgovoru s pročelnikom Upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo saznali smo kako će se na bazenu u Gružu promijeniti dosadašnji semafor. Postupak nabave je već u tijeku. Očekujemo da do početka nove sezone, natjecateljske sezone, imamo instaliran novi semafor. Visina nabave, dakle, je nekakvih malo manje od 600.000 kuna. Osobama s invaliditetom će se omogućiti treniranje u manjem bazenu koji se nalazi ispod semafora. Na nogometnom stadionu u Lapadu također se očekuju radovi. Tu ćemo zbog potreba zadovoljenja uvjeta za natjecanje u trećoj ligi, tu ćemo ići na natkrivanje gledališta, dijela gledališta, točnije otprilike 200 do 300 sjedećih mjesta. Tu su već, dakle, postavljeno je automatske prskalice za navodnjavanje travnjaka. Kao što znate, tu je i djelomično postavljena tartan staza za naše atletičare. U dvorani u Gospinom polju postavit će se novi razglas. Kanalizacijska mreža je sanirana na nogometnom terenu. U blizini natkrivene su kabine za igrače. Iz Dubrovačkog saveza športova naglašavaju kako je riječ o vatrogasnim mjerama. To je ono što je definitivno neophodno, već možda i jučer trebalo učiniti, ali kažem, danas i sutra će to pomoći. Ono što se posebno veselimo je konačni završetak same studije razvoja sportske infrastrukture u gradu Dubrovniku, koja će u stvari biti podloga kako današnje, tako i svim budućim vlastima, da konačno krenu u taj veliki ciklus investicija u sportsku infrastrukturu koja je već slušano toliko godina još nije krenuo. Na stadionu u Lapadu bi na zidovima za reklame trebali biti iscrtani grafiti. Ukupna vrijednost svih planiranih radova je oko milijun kuna.